Dobar dan svima. Danas smo se ovdje okupili da obilježimo završetak izgradnje velikog nacionalnog projekta pod nazivom Cestovna povezanost s južnom Dalmacijom. Čujemo ih zato što smo u stanju kao društvo, kao država sa našim financijskim i ekonomskim položajem realizirati te projekte koji u svakom smislu dižu standard života krajeva gdje se ovakvi projekti događaju. Hvala.